Nakon sjednice Nacionalnog stožera, Dubrovačko-neretvanski stožer civilne zaštite održao je svoju sjednicu s ciljem organizacije sustava i koordinacije službi, a sve zbog pojave koronavirusa u Hrvatskoj. Na sjednici je bilo riječi o napucima resornih ministarstava vezanima za javno okupljanja, kao i zdravstvene ustanove. I također se raspravljalo i o organizaciji eventualnih karantena na područjima županije. Ono što mogu istaknuti da mi kao županija i kao stožer civilne zaštite razmotramo nekoliko lokacija i u slučaju potrebe one će sigurno profunkcionirati. Razmatralo se više opcija, šire dubrovačko gradsko područje, ali i naravno dostupnost lokacija otocima i neretvanskom području. Prvenstveno ćemo odabrati lokaciju koja će se nalaziti na širem području grada Dubrovnika, ali isto tako razmotrit ćemo i lokacije na području doline Neretve, te lokaciju koja će pokrivati poluotok Pelješac i otoke. Veliku ulogu u slučaju pojave virusa u našoj županiji imat će svakako Opća bolnica Dubrovnik. Mi smo najveća zdravstvena ustanova, mi već imamo nažalost jedno iskustvo od ospica i gripe sa prilično velikim slučajem gripe brojem pacijenata koji su imali prošle godine. Vi znate da jučer bila nacionalna preporuka od ministra zdravstva da se zabrane posjete. Mi smo to napravili prije 10 dana kad smo imali veliki broj oboljelih od gripe. Nema razloga za sada da se hladni program zaustavlja. Načelnik stožera suradnjom s ostalim službama i jedinicama je zadovoljan, te ističe naša županija je spremna. Ravnatelji zdravstvenih ustanova na području Dubrovačko-neretvanske županije su nas na stožeru obavijestili o svemu onemu što su do sada odradili i sve ono što pripremaju, i stožer je izrazio zadovoljstvo sa spremnošću svih naših zdravstvenih ustanova i zasigurno u slučaju da se koronavirus i pojavi na području Dubrovačko-neretvanske županije da će naše ustanove, ali isto tako i stožer civilne zaštite, to dočekati spremno. Mi imamo sasvim dovoljno zaštitnih sredstava od skafandera do maski, imamo dovoljno i ljudi u smislu doktora, specijalista zarazne medicine. Infektolozi imaju 24-satna dežurstva svaki dan. Stožer će s radom i koordinacijom svakako nastaviti i dalje. Jedan od zaključaka je i da će se ponovno sjednica stožera održati u ponedjeljak, na kojoj će biti pozvani i predstavnici kako županijski, tako i državne lučke uprave, predstavnici policije, te predstavnici zračne luke i sanitarni inspektori. Do zaključenja ovog priloga u Republici Hrvatskoj potvrđena su 3 slučaja zaraze koronavirusom.